Nik jedno, vi ste pristrani. Možeš ugasiti? Ne, zašto? Ništa, ajde. Ali prošli put ste rekli da mogu doći da ću s vama hodati u prvom redu u koloni. Glasi to. Onda ćemo razgovarati. Pa zašto? Budemo razgovarati. Dobro, hoćete nam vi reći zbog čega ste ovdje večeras? Nećete? Ne. Zašto? Dobro. Dobro, hvala. Dobro večer. Za portal Klikni.hr došli smo napraviti malu anketu da vidimo zašto se Bjelovarčani ovdje okupljaju, koji su razlozi, ako biste nam rekli. Da vama ja to govorim. Da, zašto? Ne želim. Je, pa moja Ne gospođa želim. najpametnija na svijetu. Ne želim. Zato što samo lažete, samo govorite lažni na Dobro, i televiziji. dosta. Što konkretno smo? Uopće dnevnik vaš, molim vas maknite mi se. Gospođo, dovoljno. Dobro, u redu, hvala. Vi gospodine hoćete nam vi reći? Dobro večer i laku noć. Laku noć Hrvatska. Večer, dobro. Dobro večer. Hoćete nam vi, evo. Dobro. Evo, gospodin Dragašević će nam sigurno reći. Ne, ja sam tu kao običan građanin, tako. Nećete nam reći zbog čega, evo, što vas ljuti u ovoj situaciji? Rekli smo da nećemo davati izjave, mislim nema smisla davati izjave. Čemu da dajemo izjave? Protivimo se korona mjerama i to je to. Evo, hvala. Nećete nam pojasniti detaljnije zbog čega. Rekli smo mi već svoje. Hvala vam. Što želite poručiti i kome dolaskom ovdje svako večer? Pa što se mene tiče, ja bi bombu na svu masoneriju bacila. Evo, srušiti masone u cijelom svijetu i to je to. Što vas konkretno ljuti ovdje kod nas u Hrvatskoj u ovoj situaciji? Masonerija. Masonerija koja upravlja ovim svijetom, koja upravlja ovom državom. Evo, oni zapravo stvaraju svu tu paniku, sve te užase, mislim, što se događaju i evo, baš sad razgovaramo, ja sam ne znam koliko dijagnoza, hodam među ljudima, ne znam, nisam umrla od te korone, mislim šta ja moram napraviti, gdje god dolazim tražim na COVID potvrdu, ne mogu nigdje ići, a ljuti me to što ja znači moram sad naći nekog da bi se razbolila, da bi dobila koronu, da bi dobila neku potvrdu ili ako se prodaju negdje na crno. A zbog čega se ne želite cijepiti? Pa ne želim. Ne želim, mislim, previše lijekova pijem i ovako da se još dodatno trujem nečim što ja smatram totalno neispitanim. Jeste razgovarali sa svojim liječnikom, jer postoje u takvim nekim situacijama kod ljudi koji imaju određene dijagnoze opravdanje da se ne moraju cijepiti bez toga? Ja imam opravdanje za to, ali ne želim to uzimati, jer ne bih htjela bi zapravo podržati one koji to ne mogu, mislim, zbog toga. Jeste bili možda i na prosvjedu u Zagrebu? Ne. Eto, hvala vam puno. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Upravo ste vidjeli prilog koji smo snimili na prosvjedu protiv COVID mjera u Bjelovaru. Onamo smo se otputili kako bismo iz prve ruke od prosvjednika doznali zbog čega se točno protive cijepljenju i uvođenju COVID mjera. Kao što vidite, nisu bili pretjerano raspoloženi za razgovor, pa smo do nekih podataka došli na stranicama i na društvenim mrežama u grupama u kojima oni ostavljaju svoje teze i poruke. Izvukli smo neke od najvažnijih s kojima ćemo danas suočiti moju današnju gošću, doktoricu Nikolinu Obran, epidemiologinju u Zavodu za javno zdravstvo Bjelovarsko-bilogorske županije. Doktorice, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, od kako je započela kampanja cijepljenja, u javnosti se pojavljuju različite teze. Kao što sam rekla, izvukli smo neke od onih kojima u javnosti barataju protivnici cijepljenja. Jedna od njih, o kojoj baš puno slušamo posljednjih dana, je to da se i cijepljeni građani mogu zaraziti i prenijeti virus drugima. Kako to komentirate? Dakle, to je istina. Dakle, cijepljene osobe se mogu zaraziti, ali znatno rjeđe nego necijepljene osobe. Osobe koje su cijepljene teže mogu zaraziti svoje bliske kontakte. Dakle, dokazano je da oni na svojoj sluznici brže im opada količina virusa, te su oni u pravilu manje zarazni za svoju okolinu. Kada se osobe koje su cijepljene zaraze, one rijetko imaju teži oblik bolesti koji zahtjeva hospitalizaciju, dakle i liječenje u bolnici.
Ono što isto često čujemo na ovakvim skupovima je i teza o tome da je prošle godine bilo manje zaraženih iako nije bio cijepljen velik dio stanovništva kao danas. Danas ih je više. Kako je to moguće? Naravno, to je moguće zato što i dalje postoji veliki broj osjetljivih pojedinaca u populaciji. Dakle, nije tako veliki broj osoba ni cijepljen, niti prebolio da bi mogli tu govoriti o tom nekakvom kolektivnom imunitetu. Druga stvar su dakle blage mjere koje se ne mogu uspoređivati s prošlogodišnjima. Dakle, onda samo nepridržavanje postojećih mjera, a dakako tome pri većem broju oboljelih je sigurno doprinijelo i pojava delta soja virusa koji znamo da je zarazniji od prethodnih sojeva. Protivnici cijepljenja ili oni koji se još uvijek dvoume oko toga cijepiti se ili ne, prvenstveno mladi ljudi često kažu da strahuju od mogućnosti neplodnosti, odnosno tvrde da cijepljenje može dovesti do neplodnosti prvenstveno kod žena. Je li to točno? To nije točno. Dakle, cijepljenje nije nikako povezano sa neplodnosti niti žena, niti muškaraca. To je jedna pretpostavka koja je rađena zbog toga što S-protein samog virusa je sličan jednom proteinu koji je važan za funkciju posteljice. I onda cijepljenjem kad nastaju antitijela za taj S-protein virusa, bojazan je bila da bi mogao križno reagirati sa tim proteinom koji je važan za funkciju posteljice. Ali ti proteini nisu nikako tako jako slični da bi oni mogli zbuniti naš imunološki sustav. Tako da je ta teza u pravilu u potpunosti odbačena. A s obzirom da se antitijela na taj S-protein stvaraju i nakon preboljenja bolesti, dakle to bi značilo da i nakon covida kad prebolite da isto imate rizik od neplodnosti, a što nije dakle nikako dokazano niti stručno utemeljena teza, tako da sigurno dakle cijepljenje nema veze sa neplodnosti, čak da pače ja bi preporučila svim ženama koje planiraju trudnoću da se cijepe. Je li preporučljivo već u trudnoći se cijepiti? Imate li takvih slučajeva u zavodu? Da, trudnice se mogu cijepiti u trudnoći, dakle mi redovno cijepimo trudnice, naravno one se prethodno konzultiraju sa ginekologom, nadležnim liječnikom, dakle se prethodno konzultiraju, ali dakle cijepimo i trudnice. Dakle, ali kažem, žene koje planiraju trudnoću nek ne odgađaju cijepljenje, nego mogu se cijepiti. Da. Evo jedna od tema koja se vrti već jako dugo u javnosti su i maske. Živimo s njima već duže vrijeme. Ipak još uvijek ima onih koji tvrde da maske ne štite od virusa. Što više, čak neki kažu da su i štetne za ljudsko zdravlje. Maske, dakle kirurške maske, platnene maske koje su u uobičajenoj upotrebi, dakle ne mogu biti nikako štetne za zdravlje. One naravno imaju svoja ograničenja kod primjene, ali bitno je to dakle da osoba koja je oboljela od covida, dakle ona zasigurno ne širi toliko virus kao da ne nosi masku. A s obzirom da znamo da osoba može biti zarazna i 2 dana prije pojave bilo kakvih simptoma covida, evo iznimno je važno da i dalje nastavimo nositi maske. Evo, tako da je preporuka da se i dalje nose maske. Evo, spomenuli smo ovu bojazan od neplodnosti. Često se može čuti u javnosti da cjepivo može izazvati i brojne druge nuspojave. Koliko je to zapravo često i je li kod nas bilo takvih slučajeva? Pa evo, uglavnom cjepivo protiv covida izaziva stvarno blage reakcije koje spontano prolaze u 1 do 2 dana. Najčešće su to dakle nekakav bol u ruci, crvene oko mjesta uboda, nekakvi bolovi mišićima, temperatura glavobolja, to bi bile nekakve najčešće nuspojave koje spontano prolaze za 1 do 2 dana. Od ozbiljnijih nuspojava naravno moguće su i te nuspojave, ali su one iznimno rijetke. Dakle, moguća je pojava alergijske reakcije nakon cijepljenja, kao i nakon nekakvih drugih cijepljenja, primjena drugih lijekova, dakle alergijska reakcija
koja se uvijek lako prepozna i dakle može se liječiti. Što se tiče ozbiljnih nuspojava nakon primjene vektorskih cjepiva kao što je AstraZenecino cjepivo, tu je moguća pojava tromboze sa trombocitopenijom, sindrom kapilarnog curenja, ali kažem te su nuspojave iznimno rijetke, dakle recimo ta tromboza s trombocitopenijom se javlja u 1 do 2 na 100.000 cijepljenih osoba, dakle to je iznimno rijetko, dakle ako bi se cijela naša županija pocijepila možda bi bio taj jedan slučaj te ozbiljne nuspojave. Što se tiče ovih mRNA cjepiva, kao nuspojava je zabilježen perikarditis i miokarditis, najčešće kod mlađih muškaraca, ali je to isto, mora se samo znači pravovremeno prepoznati i liječiti. Dakle, ništa ne izlazi iz nekih uobičajenih epidemioloških okvira, kad bi se usporedilo recimo sa nekim drugim cjepivima. Pa u biti ne, da. Samo htjela bi napomenuti, dakle smrtnost od covida je 1%, dakle 1 od 100, a recimo ovakve teške ozbiljne nuspojave su stvarno u veličinama 1 od 100.000, tako da mislim da je tu stvarno ne mora niko biti veliki matematičar da razumije koliko je veća korist od cijepljenja nego rizik od takvih teških nuspojava. Evo. Uh-huh. Ovih dana se svi jako puno testiramo, između ostalog i brzim antigenskim testovima. U javnosti se može čuti da oni nisu pouzdani. Dakle, to nije istina. Brzi antigenski testovi su vrlo pouzdani, pogotovo u vrijeme kad je visoka prevalencija bolesti, kao što je sada. Ali naravno bitno je da je ispravno uzet uzorak i da je ispravno napravljen test. Evo, to su 2 uvjeta, ali uglavnom brzi antigenski testovi su vrlo pouzdani, pogotovo kod osoba koje imaju simptome. Uh-huh. To su i testovi koje možemo kupiti u ljekarni? Da, to su i testovi koje možemo kupiti u ljekarni, ali kažem, jako je bitno pravilno uzeti uzorak, tako da mislim da to ipak mora raditi stručna osoba. Dobro, evo, ovo su, dakle, sad smo razgovarali o nekim tezama koje dijele protivnici cijepljenja i COVID mjera. Ja vas još moram mimo toga pitati, aktivno sudjelujete u cijepljenju građanstva. Znam da ovih dana mnogi naši sugrađani dolaze tek po prvu dozu. Što oni obično kažu? Zbog čega su tako dugo čekali? Pa različiti su razlozi. Jedan od razloga, recimo neke osobe su preboljele COVID pa im nije još bilo indicirano cijepljenje. Neke osobe su imale dvojbe oko sigurnosti cijepiva pa kad sad vide da je cijepivo sigurno dolaze na cijepljenje. A naravno postoje oni koji dolaze zbog administrativnih razloga. Vjerujem da ste u kontaktu i sa svojim kolegama liječnicima iz bolnice. Čuli smo, većina pacijenata koji završe na respiratoru nažalost nisu cijepljeni. Što kažu ti ljudi nakon što se oporave, nakon što ozdrave? Je li im žao što se nisu cijepili? Pa evo, ja ne sudjelujem u liječenju takvih bolesnika, pa evo nemam kontakta s njima, pa evo ne znam šta u biti bi rekli, ali naravno nakon teške bolesti da u pravilu ih se takve stvari ni ne pitaju ali to je istina, dakle velika većina i smrtnih slučajeva i osoba koje su hospitalizirane na respiratorima su osobe koje nisu cijepljene. Evo, dakle, otprilike je to 3/4 pacijenata. I evo, doktorica, za kraj, što biste vi poručili građanima koji se možda još dvoume oko toga trebaju li se cijepiti ili ne? Pa evo, poručila bi im samo kratko da se cijepe. Hvala vam puno na gostovanju. Vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.